Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, kaj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pajdašice, prištimani pedaši, v današnjoj emisiji morate vidjeti kako je jedan zaljubljenik v stare automobile restaurirao staroga Mercedesa Repaša. V Zaprešiću su uveli novi način javnog prijevoza s biciklinima, a pogledajte i župana kaj je bil u službenom posjetu općini Jesenje. Budite z nami, lučite nas. Restauracija automobila koji je proizveden 1963. godine zasigurno je dosta zahtjevan posao. Da, dobar dan želim prije svega vama i gledateljstvu. Ja sam se odlučio upravo za tu godinu. To su automobili Mercedes-Benz Repaši koji su se proizveli krajem 50. godina, početkom 60. u Njemačkoj. Naime, Njemci su proizvodili u ono vrijeme visoke S klase i to nisu mogli voziti taksisti i srednja klasa. I Daimler-Benz je upravo počeo proizvoditi Repaše takozvane koji imaju 2000 kubika, manja je potrošnja i dostupni su bili u ono vrijeme širokim masama. Ovo je vaš automobil gdje ste nabavili? Ja sam se odlučio upravo zbog ovog ranije što sam rekao na Repaša, i to znači auto 60 godina kojih je rijetkost u Hrvatskoj. Ima ih, mislim, jedno 10, koliko ja znam, jedno 2, 3 su restaurirana i ja sam se odlučio nabaviti taj auto i početi od nule. Najbitnije, težište odluke je bilo to da počnem od nule, znači nabaviti auto i od lima nadalje sve restaurirati. Znači pogonski dio, getribe, kočioni sistem, volan, tapiciruk, elektriku, lak, zaštitu, sve sam ja to radio i to sam radio 2,5 godine. Da bi to mogao napraviti, ja sam morao kupiti još jedan auto koji je tu dolje na dvorištu u travi koje sam koristio i još jedan u dijelovima da bi došao do cilja. U biti u Njemačkoj sve imate, međutim kad bi to išao gore kupovat, to bi trostruko više koštalo, a ja sam to morao izbjeći zbog financijskih razloga i krajnog cilja, da to bude neka tržišna cijena i da bude upotrebljiv za mene, a i eventualno i za druge. Znači, auto je potpuno u voznom stanju, registriran? Auto je potpuno ispravan, potpuno u voznom stanju, registriran i on je za upotrebu. To nije auto, to je oldtimersko vozilo koje se ne upotrebljava u svakodnevne svrhe. To je znači za manifestacije, za svoju dušu na kavu otići, sa prijateljima malo porazgovarati i to je njegova namjena. Kad ste ga restaurirali, je li možda bilo negdje gdje je bilo posebnih problema koje je trebalo riješiti? Pa gledajte, za mene nema problema. Ja to radim 35 godina. Ja sam po struci građevinar, operativac koji sam gradio objekte, međutim, i to mi je uvijek u podsvijesti bilo motori, automobili, time sam se bavio cijeli život. I 35 godina se ja s tim bavim i ja nisam naišao na nikakvih problema. Znači, kod mene tajni nema. Ja sam restaurirao 12 automobila do sada sa prijateljima, jasno, i 22 motora, 2 bočne prikolice i 2 traktora Štajera. Ali sve do savršenstva. Znači, tajni nije bilo, nigdje nisam zapeo, ja sam sve predvidio gdje bi mogli naići problemi, ja sam to predvidio i ja sam to lagano radio. Inače, neki baš tehnički detalji, koliko troši auto, koliko ima spremnik, recimo? Pa gledajte, ja na potrošnju se to gleda. Ja mislim oko 10-12 litara troši, spremnik je mislim da 65 litara, međutim to se ne gleda u ovom slučaju koliko troši, tako da to nije upitno. Naravno, nema nikakvih posebnih tehnologija, sve je mehanički u njemu. Sve je mehaničko, međutim kad sam išao restaurirati recimo samo motor, znači svaki dio išao je u restauraciju. Od radnog dijela mašine, od Bosch pumpe, AC pumpe, sve su to radili profesionalci i oni su to napravili besprijekorno. A ništa, onda vam možemo poželjeti samo sretnu i ugodnu vožnju. Hvala lijepo.
Bicikli za najam u Zaprešiću. Otkud ideja, kako to funkcionira, je li to prvi grad? Lijep pozdrav svima. Zaprešić je 22. grad u Hrvatskoj koji je implementirao sustav javnih bicikala. Bicikli služe za javno korištenje od posla do trgovine, na posao, nazad. 30 minuta korištenja svaki dan kod godišnju pretplatu je besplatno. Ukoliko korisnik ne želi aktivirati pretplatu, ima mogućnost da najma po 30 minuta je 5 kuna. Na 6 lokacija. Zaprešić je postao još jedan pametni grad sa pametnim sustavom. Sustav bilježi 20 bicikala koji imaju sustav praćenja GPS. Korisnici na svakoj lokaciji kad vrate bicikl automatski se odjavlja iz aplikacije i javlja u sustavu na kojoj je poziciji bicikl. Što se tiče samih bicikala, oni su na struju, električni su? Trenutno su 20 klasičnih bicikala sa 3 brzine. Plan je kroz sljedeće razdoblje testirati električne bicikle i kroz određene projekte pokušati subvencionirati te električne bicikle kako bi građani mogli koristiti i taj vid prijevoza u gradu. Znamo da su bicikli, ono bi rekli čovjek, predmeti koji su lako dostupni ljudima koji bi si možda to uzeli za po doma. Ovaj bicikl je u cijelom svijetu napravljen isključivo za ovu uslugu javnih bicikala i svi dijelovi na njemu su isključivo za njega rađeni. Teško su prilagodljivi ili da možete ukrasti ili postaviti na svoj bicikl i sam bicikl je, već sam spomenuo, zaštićen GPS sustavom, ima svoj alarm, dojavljuje u sustav. Isto tako sam dizajn bicikla nije atraktivan kradljivcima i evo, unutar 8 godina u Hrvatskoj nije bilo zabilježeno većinom nekakvi sitni vandalizmi, a krađe praktički niti 1%. Ne. Što se tiče nekih, recimo, nesretnih slučajeva? Što se tiče korisnika, znači korisnik unajmljuje bicikl, on je odgovoran za svoju vožnju, mora sukladno sigurnosti prometa na cestama upravljati tim biciklom i ponašati se kao sudionik u prometu ko svakim vozilom. Tako da korisnik je odgovoran za svoje ponašanje. Što se tiče samih bicikala, mi brinemo da su oni ispravni, servisirani i održavamo kompletan sustav. Brinemo da je dovoljan broj bicikala na svakoj lokaciji. Osoba koja prevozi bicikle prati u sustavu koliko na kojoj stanici ima i tako da korisnik u svakom trenutku može iznajmiti taj bicikl. Zato je u samom startu je 20 bicikala, 6 lokacija, ali vjerujemo da je to samo početak i da će se sama mreža širiti, tako i broj bicikala. Što se tiče samog oštećenja bicikla, recimo ako se korisniku dogodi da ga je oštetio na neki način nenamjerni? Što se tiče puknuća gume, pad s bicikla i nekakva slična manja oštećenja, korisnika se ne tereti za taj trošak. Doprinos ovom projektu čini izgradnja biciklističkih staza u Zaprešiću. Prema mjestu Pojatno, a u izgradnji je i nova pješačko-biciklistička staza prema Pušći, gotovo 5 km duga i to sve europskim novcem. Danas mi je posebno zadovoljstvo što građankama i građanima grada Zaprešića predstavljamo nešto što smo razvijeli nekoliko proteklih mjeseci u suradnji sa jednom nacionalnom firmom, a to je, dakle, pružamo mogućnost korištenja javnih bicikala na području grada Zaprešića. Inicijalno smo odabrali 6 lokacija koje smatramo da su najfrekventnije i time omogućavamo jednostavnije, brže kretanje gradom, zdravije, što je također vrlo važno, u smjerovima prema, dakle, ili željezničkim stanicama, glavnim gradskim trgovima i onim frekventnim zonama gdje ljudi obavljaju neki svoj posao. Osim toga, tom mogućnošću smanjit ćemo i poluciju štetnih plinova u gradu Zaprešiću, a u perspektivi bi to mogao biti jedan doista nov i kvalitetan oblik kretanja gradom u kojemu postoje sve pretpostavke da se ljudi mogu kretati biciklima.
U gradu imamo trenutno 6 pokrivenih lokacija, 3 gradska trga, trg doktora Franje Tuđmana, trg žrtava fašizma i trg mladosti, 2 željezničke stanice, glavnu na ulazu u grad te onu u Savskoj i imamo još jednu lokaciju, a to je gradska uprava. Dakle, tih 6 lokacija inicijalno, vjerujemo da ćemo u perspektivi širiti broj tih lokacija, svakako će novi dvori biti uključeni u to i evo, vjerujem da će sugrađanke i sugrađani cijeniti ovu novu mogućnost, da će se koristiti javnim biciklima i da će k tome poštivati prometne znakove. Da li grad Zaprešić ima kakve troškove oko te usluge? Pa cijeli ovaj projekt inicijalno je koštao, dakle, porezne obveznike grada Zaprešića oko 200.000 kuna, a održavanje cijelog tog sustava, zato imamo tu nacionalnu komponentu, će biti otprilike 1.000 eura mjesečno do kraja ove godine. Onda ćemo raspisivati novi natječaj, pa ćemo vidjeti koju ćemo cijenu uspjeti dobiti. Naime, održavanje je vrlo važno. Vi imate 6 lokacija u ovom trenutku, morate redistribuciju javnih bicikala provoditi na dnevnoj bazi, a 1 i 2 morate održavati te bicikle. Mi smo ih kupili, ali smo ih dali na održavanje sustavu koji brine na nacionalnoj razini o tome i danas je u tom sustavu preko 20 gradova u Republici Hrvatskoj. Zahvala načelniku Cvrtili i predsjedniku Općinskog vijeća Draganiću na ovom današnjem sastanku gdje smo prošli kroz protekle 4 godine što je županija radila na području općine Jesenje i neke planove i poglede razvoja s naše strane, ali isto tako se zahvaljujem gospodinu načelniku koji mi je brifingirao o stanju koje je zatekao u općini i neke najveće probleme i projekte koje on priprema za svoj ovaj 4-godišnji mandat. Nažalost, ono što znamo da su najveći problemi klizišta na području općine Jesenje i dao sam nalog ravnatelju ŽUC-a da zajedno sa općinom već vidimo sada na koje načine bi radili proširenje određenih dionica, ali isto tako i sanacija klizišta. Ima jedna odlična ideja načelnika oko projektiranja jedne nove ceste, o čemu sam uvjeren da će nešto više reći on sam. A naravno, dotaknuli smo se malo i problema koji su vezane za sufinanciranje rada vrtića u jedinicama lokalne samouprave koje do sada nisu imale vrtiće. Naravno da su iskoristili mogućnost povlačenja bespovratnih sredstava i izgradnju vrtića, jer postoji potreba na njihovom području, ali isto tako realnost malih fiskalnih kapaciteta i očigledno problema u budućnosti sufinanciranja rada samih vrtića. Od planova koje planiramo u ovom mandatu realizirati, za neke znamo da i neće nam biti dovoljno vremena u 4 godine, nego da moramo započeti te procese, a to je prvenstveno problemi sa infrastrukturom, sa klizištima, izgradnjom nove spojne ceste koja bi spajala Gornje i Donje Jesenje s obzirom na trenutnu cestu koja je neadekvatna za odvijanje prometa. Sutra ujutro bude temperatura oko 17 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 31. Dan bude lijepi i sunčani, ali bude osjećaj vrućine ipak malo smanjil sjeverni vetar koji bude pirkal. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojde snimiti, lijepo bi prosil kad bi nazvali broj na ekranu ili poslali elektronsku poštu. Isto tako, ako neke organizirate, a poziv ne pošljete, ne budete me vidjeli. A če poziv dobijemo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3/8 ure i lučite nas.